Prvi je dan vikenda, subota je, a drugi je dan ljeta. Mi znamo da upravo s ovim vremenskim razdobljem da slijetom počinje ljetna turistička sezona, što samim tim znači da za jug Hercegovine, za granične prijelaze na jugu Hercegovine počinju veće gužve ka Republici Hrvatskoj, ka Jadranskom moru. Kao što možete vidjeti, evo i za mene gužve kao da su već počele. Mi dok smo dolazili ovdje na granični prijelaz Doljani, vidjeli smo kolonu negdje oko 500 do 1000 metara, ali da ne bih ja puno govorila, sa mnom je u društvu voditelj tima Međunarodnog graničnog prijelaza Doljani, gospodin Miralem Demić. Dobar dan, jesu li gužve već počele? Jesu. Kolika su danas otprilike čekanja na ovom graničnom prijelazu Doljani? Otprilike čekanja su od 15 do 30 minuta. Mi znamo da evo ovo ljetno razdoblje budu pojačane gužve, očekuju li se još veće gužve od ovih do 30 minuta u idućem razdoblju? U narednom razdoblju očekujemo i veće gužve. Hvala lijepo i evo ja bih još samo za kraj kazala da smo mi kontaktirali i ostale međunarodne granične prijelaze, postoje alternativni pravci, postoje druga rješenja ukoliko ne želite čekati duže od 15, 20, 30 minuta s graničnog prijelaza Bijača, Crveni Grm i granični prijelaz Orah su nam kazali da kod njih čekanja nisu duža od 10 minuta, a za sad je ovoga vikenda, kako nam se čini, najgore stanje na graničnom prijelazu Gabela Polje. Za ovo javljanje toliko.